Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Ovako, danas ćemo se malo družiti sa Teslom, kao što vidite. Upgradeat ćemo ju. Ne znam za vas, ali one malo starije generacije sigurno znaju za onu seriju Pimp My Ride. To ćemo danas, ajmo reći, u nekoj malo blažoj varijanti napraviti sa Teslom. Mi smo prije imali stariju Teslu koja je dolazila sa ručicom mjenjača. Ova nova Tesla dolazi bez. Kako mijenja brzine? Znači, mijenjaju sama ili vi to možete raditi na zaslonu. Mijenjanje brzina preko ekrana, to je zaslona, nekad zna biti malo nezgodno, tako da su nam dečki iz Hanshowa poslali ručicu mijenjača koju ćemo danas namontirati. To je suprug će namontirati, ja ću vam pokazati cijeli taj proces, znači montažu i kako to funkcionira. Znači, ovo je paket koji nam je poslao Hanshow. I ovdje se nalazi ručica mijenjača. Pokazat ću vam točno šta sve ima. Inače, na njihovoj stranici možete pogledati odmah i tutorial kako to sve namontirati, iako ću vam ja to sad pokazati. Znači, ovdje vam se nalaze ti kablovi s kojima spajate tu ručicu. Ručica dolazi sama na volan, ali u principu morate prvo kablove spojiti. Ovdje imate čak jedan mali alat, no dobro, o tom potom, to ću vam pokazati poslije. Ručica vam izgleda ovako, lijepi se na volan, nakon što ga lijepo fino pobrišete. Ovdje imate i kabel za punjenje. Zašto? Zato što vam ručica ima i ovaj USB-C utor preko kojeg možete puniti. U principu to, ovako vam sve izgleda, a sada idemo na montažu. Znači, ovo je sad trenutno stanje. Majstor, molimo. Idemo rastaviti. Rastavljamo gumu. U idućem videu kako rastaviti i sastaviti cijelu Teslu. Pa ostanite, pretplatite se. Ne, šalim se, ovo je bio sarkazam za sve ljude koji ne razumiju sarkazam. Valjda neću strgat nešto. Ne, moraš počistiti ovo ispod tepiha, inače. To bi ti mogla. Ja imam svoj auto za čišćenje. Aha, čekaj, nisam snimila ovo. Znači, kako da kažem, ne počupate, nego uklonite ovaj dio. Oprezno. Uklonite ovaj dio auta. Sad ćemo ištekat. Ovdje je elektronika. Čekaj, stani malo. Znači, to smo ištekali i spojit ćemo nove kablove. Znači, uzimamo kablove. Ti govori nazive. Evo, ovo ćemo uštekati u OBD priključak. Tu imamo OBD za ubuduće ako će nam treba da nešto. Ovaj ide jack ovdje gdje smo ištekali. Koji smo ištekali prošli. Originalni. Dobro. I originalni uštekamo u ovaj novi. Dobro. I ovdje ide control box, kutijica. I spojimo to. I to je to. I sad to sve sakriješ. Sad ćemo to sve vratiti nazad na mjesto. Easy lemon squeezy. Dobro. To. Tako. To je to. I brtva. Skoro sam ti rekla, to ti je nekakva rupa.
Zabrala sam na brku. Eto ga. To je to, idemo montirati ručicu. Malo ćemo počistiti. Znači to smo dobili uz cijeli taj set. To je to. Sad Dobro. ćemo to zalijepiti. Lijepo fino namjesti. Da, mislim da je to to. Dobro. Sad ćemo pritisnuti. To je to. I sada inače radimo kalibraciju. Da vidimo. Ovako je bilo. Vidimo radi. Evo ga. Znači objasni, kalibraciju si napravio kako? Ovaj kotačić sam stisnuo ravno, ovaj sam držao desno. I Dobro. onda sam ručicu držao prema dolje, da se Dobro. poveže. To je to. I to je to. I sad idemo isprobati. Ja ću vam sada pokazati kako Tesla trenutno funkcionira. Znači funkcionirala je na ona 2 načina kako sam vam objasnila, a sada funkcionira na 3, to je sa tom ručicom. A Gordon će vam detaljno sve objasniti. Znači sad ćemo krenuti, on će automatski ubaciti u rikverc jer vidi da naprijed ne možemo. Evo, on je prepoznao, idemo u rikverc. Sad kad izađemo van, kad ćemo trebati naprijed, on će automatski prebaciti brzinu naprijed. Dobro. Evo, sad je prebacio sam naprijed. Dobro. I sada hoćemo ići u rikverc, trebali bi potegnuti tu po ekranu dolje. Aha. I sad bi, da se vratimo nazad, bi trebali pomaknuti gore, ali sad možemo normalno sa ručicom prebaciti brzinu, što je puno praktičnije. Eto. To je to. I eto ljudi, ručica je postavljena kao što ste vidjeli, sve je vrlo jednostavno. To bi bilo to od ovog videa. Dolje u opisu ću vam ostaviti link na web shop od Hans Showa gdje sa kodom SILVA ostvarujete 20% popusta na sve. Ako vam se ručica sviđa, to jest ako želite nešto kao praktično, ili ste čisto nostalgični i fali vam ručica u vašoj novoj Tesli, slobodno ju naručite, a mi se vidimo u idućem videu. Bye!